Priča kaže, u ona davna, davna vremena, kad je zemlja bila još ovako malena, živio je jedan kralj koji se najviše na svijetu voli odjevati, i to tako lijepo da bi svaki dan nosio drugačija odjela. Ljudi bi ga gledali, pljeskali bi mu, dodirivali one skute onih haljina, a on ko kakav gizdavac samo bi se šepurio i uživao u toj svojoj ljepoti i slavi. No to mu nije bilo dovoljno. Odlučio on tako jednog dana poći i pronaći krojača koji svu tu odjeću šivao. Uzeo sve svoje dvorjane, sjeo u kočiju i pokucao na vrata. Ljudi moji, kakva vrata, to ste trebali vidjeti. Obična, strgana, malena vrata, potleušica nikakva, jedva da svjetla ima u njoj. A sjedi čovjek za svojom mašinom i šije vez po vez. Začudi se kralj, vidjevši takav prizor, pa pomisli, čekajte malo, ovo ne može biti moj krojač, pa vidite kakva ja odjela nosim. Sav sam prekrasan, a ovaj čovjek, pa nitko i ništa. Pozovite mi ga s mjesta. I sluge se rastrčale, pozvala onog krojača, krojač kleknuo pred kralja i kralj mu rekao, momče dragi, slušaj ti mene, ovo ne može ovako. Ja kao kralj nosim tvoja najljepša odjela, a ti kao kakav dronjak hodaš okolo po bijelome svijetu. Znaš kako ćemo nas dvojica? Lijepo izaberi sebi tkaninu kakvu god hoćeš, što god zaželiš, bit će tvoje, ali obećaj mi da ćeš si sašit nešto u čemu ćeš izgledat kao pristojan čovjek. I krojač pristane. Doduše teška srce, jer vi dobro znate da je u stolara, da je stolarija najgora, u ključara najgori ključevi, u postolara najgore cipele, pa tako i u naše krojača. I eto ti, prošlo neko vrijeme, kralj se vratio u svoje dvore, a krojač sebi izabrao tkaninu, pa stao razmišljati. A što da sebi sašijem? Pa dira onu tkaninu nježno, milovao je, a onda je izabrao najljepši konac. I mic po mic, rec po rec, skrojio sebi prekrasan plašt. Odjenuo ga i pošao u bijeli svijet. I gdje god je išao, ljudi bi se divili i svi bi vikali, ajme mene kakve ljepote. A krojač bi plašt nosio i nosio i nosio, sve dok ga ne bi iznosio. A onda, eto tako, sjeo bi sa svojim starim plaštem, pa sjec vamo, sjec tamo, sjec vamo, sjec tamo. I skrojio prekrasnu košulju, a onda ju odjenuo i pošao u bijeli svijet. Gdje god je išao, svi bi vikali, ajme mene kakva krasna košulja, vidite ove ljepote. A on bi ju nosio i nosio, sve dok je ne bi iznosio. A kad ju je iznosio, sjeo je za svoj radni stol i pomislio, košulja se već sva ofucala, šta bih sad mogao napraviti? I dosjetio se, rec vamo, rec tamo, rec vamo. I dok bi vi 3 put rekli keks, recite, keks, keks, keks. Krojač je iskrojio jedan prekrasan malen prsluk, stavio ga sebi na leđa, zakopčao 2 gumbića i krenuo u bijeli svijet. I znam, već pogađate, gdje god je išao svi bi pripovjedali, ajme mene kako prekrasan prsluk. A da, bio je prekrasan, a on bi ga nosio, nosio i nosio, sve dok ga nije iznosio. A kad ga je iznosio, sjeo je za svoj radni stol, uzeo škare i skrojio kravatu, a onda ju stavio oko svojeg vrata. Pošao u bijeli svijet i već pogađate, svi su vikali, kakva kravata, da je meni takva kravata. A on ju je nosio i nosio sve dok nije skoro nestala, od nje ne bi skoro ništa.
A onda je sjeo za svoj vlastiti stol, uzeo škare i od svoje stare kravate napravio jedno obično, maleno dugme. A onda stavio na svoj stari iznošeni kaput i pošao u bijeli svijet. Gdje god je išao, ljudi su se čudili, jer takav gumb, takvo dugme, pa to može samo kralj nositi. I bome ga je nosio skoro pa kraljev krojač, i nosio ga dok ga nije iznosio. I eto tako, vratio se kući iz bijelog svijeta, sjeo opet za svoj radni stol, skinuo svoje maleno dugme, a onda pozvao djecu i ispričao im priču. Uzeo škare i sjec vamo, sjec tamo, i skrojio najljepšu priču o krojaču i kralju koji se lijepo odjevao. A djeca su tu priču pripovjedala i pripovjedala. I eto ti tako, ta je priča došla do mene i ja je sad vama pripovijedam. Čiča miča, gotova je naša priča.